Dobar dan, dragi četvrtaci. Ponovo smo na času bosanskog jezika. Moje ime je Indira Hođbulić. Za ovaj čas će vam biti potrebna radna sveska za bosanski jezik, sveska i pribor za pisanje. Hajde da se podsjetimo. Šta to bješe rečenica? Rečenica je misao ili poruka iskazana riječima. To je zapravo skup riječi ili samo jedna riječ koja ima određeno značenje. Sastoji se iz rečeničnih članova, odnosno dijelova, koji imaju odgovarajuću službu u rečenici. Glavni rečenični članovi su subjekat i predikat, a postoje i drugi rečenični članovi. Hajde da pogledamo koji su to. Rečenični članovi su imenski i glagolski, pratikat, atribut, objekat i priloške odredbe za vrijeme, mjesto i način. Subjekt je glavni rečenični član koji kazuje ko ili šta vrši radnju. Subjekt je vršilac radnje. Dobije se na pitanje ko ili šta. Službu subjekta najčešće vrše imenice i zamjenice. U službi subjekta može biti i grupa riječi, ne samo jedna riječ. Naprimjer, djevojčica se igra, Subjekt je djevojčica. Mala nestašna djevojčica se igra. U ovom slučaju grupa riječi predstavlja subjekt, a ta grupa riječi je mala nestašna djevojčica. Predikat je glavni rečenični član koji kazuje šta radi subjekat. Predikat koji se sastoji od glagola naziva se glagolski predikat. Na primjer, sajma trenira atletiku. Imamo glagol trenirati koji se nalazi u trećem licu jednine, ali imamo i ovakvu rečenicu. Ajše lijepa. Ovdje imamo imenski predikat. Imenski predikat se sastoji od glagolskog dijela i imenske riječi. Je lijepa. Atribut je rečenični član koji stoji uz imenicu i bliže određuje. Na primjer, zanimljiva knjiga, mamina tašna, plavo nebo. U službi atributa najčešće se nalaze pridjevi, ali se mogu naći i brojevi, imenice i zamjenice. Objekt ili objekat je rečanični član koji kazuje na čemu ili na kome se vrši radnja. Na primjer, mama je napravila tortu, Selma je kupila cipele. I u službi objekta može se naći jedna riječ, ali i više riječi. Na primjer, Selma je kupila cipele. U ovom slučaju samo jedna riječ cipele se nalazi u službi objekta. Ali ako kažemo Selma je kupila crne kožne cipele, onda se tu nalazi više riječi u službi objekta: crne, kožne cipele. Priloške odredbe su glagolski dodaci koji kazuju vrijeme, mjesto i način vršenja radnje. Priloška odredba za vrijeme kazuje vrijeme priloška odredba za mjesto kazuje mjesto i priloška odredba za način kazuje način vršenja radnje Sada kada smo se prisjetili svih rečeničnih članova, hajde da pronađemo službu riječi u nekim rečenicama. Pažljivo posmatrajte sljedeću rečenicu: Malena lasta cijelog dana tužno pjeva na grani. Hajde prvo da pronađemo glavne dijelove u rečenici. To su subjekat i predikat. Subjekat je Malena lasta predikat, pjeva. Atribut je riječ koja stoji u zimenicu i bliže određuje, a u ovom slučaju riječ malena vrši službu i atributa. Imamo i priloške odredbe za vrijeme, mjesto i način. Cijelog dane priloška odredba za vrijeme, tužno priloška odredba za način, na grani priloška odredba za mjesto. Sada posmatrajte ovu rečenicu. Moja sestra je odlična učenica. Opet tražimo prvo glavne dijelove u rečenici to su subjekat i predikat. Moja sestra je subjekat. Je odlična učenica, je imenski predikat. Za domaći zadatak uradite vježbanje koje se nalazi u radnoj svesti iz bosanskog jezika. Do sljedećeg časa pozdravlja vas vaša učiteljica Indira.